Petar, ravnatelj bolnice u Gornjoj Bistri. Za vrijeme potresa u Zagrebu koji se dogodio u Uživku prošle godine, bolnica je naravno bila utrmana i djelatnici su, bila je nedjelja i djelatnici nas zvali telefonom, mi smo njih zvali da li se dogodilo neko veće oštećenje. Na sreću nije se tada dogodilo nikako veće oštećenje, bilo je nešto oštećenja unutrašnjosti špuke i vanjskog dijela naše bolnice, odnosno dvorca. I razlika između tog potresa i potresa koji nas je zadesio 29. prošle godine, 29. prosinca, koji je značajnije uzdrmao bolnicu i naši svi djelatnici, bili smo svi ovdje na svojim radnim mjestima, pritrčali smo našoj djeci i na sreću nije se dogodio nikakav incident, jedan komad buke je pao neposredno pored jednog djeteta i kad smo se malo pribrali, sabrali od toga što se dogodilo, zvali smo vatrogasce iz Gornje Bistre koji su došli i pogledali naš objekt i vidjeli su da su nastala određena oštećenja, obili su dio žbuke da vide strukturalno oštećenje i nakon par dana smo zvali statičare koji su procijenili i dali žutu naljepnicu na našem objektu, tako da smo morali razmišljati o preseljenju djece koji je bio u ovom oštećenom dijelu naše bolnice. Poduzeli smo sve radnje zajedno sa ministarstvom i županijom, našim osnivačem, kako bi što prije transportirali djecu u bolnicu Naftalan, koja je isto spada u Zagrebačku županiju, odnosno osnivač je Zagrebačka županija, i jedan kat bolnice Naftalana smo, na jedan kat smo preselili našu djecu, 41 dijete smo preselili u jednom danu, jedna zahtjevna operacija preseljenja koja je prošla u najboljem redu i naša djeca su bila i dalje okružena našim djelatnicima jer naši djelatnici su nastavili raditi i njegovati u bolnici Naftalan. Sigurno da je to iziskivalo velike probleme za nas raditi na dva radilišta, svakodnevno smo prevozili naše djelatnike u bolnicu Naftalan i trajalo je mjesec i po dana jer smo žurno poduzeli pozivni natječaj za izvođača radova koji bi napravili podupornu skelu da naša bolnica može i dalje normalno funkcionirati. I nakon toga smo zvali statičare koji su utvrdili da je objekt u dobrom stanju, odnosno da možemo vratiti natrag djecu i dali su nam zelenu oznaku na naš objekt. I 25. veljače smo uspjeli vratiti svu našu djecu natrag u bolnicu Bistra. Isto je trajala, taj preseljenje je trajalo u jednom danu i nadamo se da djeca nisu pretrpila određeni stres koji sigurno uzrokovao boravak od mjeseci po dana u drugoj bolnici, jer naša djeca su tu neka od rođenja, znači 20-30 godina su bili uvijek na jednom mjestu, tako da je to bila za njih značajnija promjena. Evo vidite u kojim okolnostima dalje radimo, statički smo sigurni zbog ovih skela, ali sigurno da ova skela sama narušava i naš komoditet u radu i sigurno nije primjerena jednoj ovakvoj bolnici. I prije smo tražili da se poduzme jedna ideja o izgradnji novog objekta koji bi bio primjereniji nego trenutačni objekt koji je star 250 godina i nadamo se da ćemo taj problem riješiti, da će djeca dobiti ono što sigurno zaslužuju, jedan kvalitetan objekt, novi objekt jedne bolnice za kronično bolesnu tešku djecu.